Pa evo, Krapinsko-zagorska županija kao osnivač škole došla je samo pozdraviti zapravo tim Ministarstva znanosti i obrazovanja za psihološku i pruža pomoć, psihološku pomoć u kriznim situacijama. Prvenstveno smo došli da razmijenimo kontakte i da zapravo kažemo kolegicama da smo mi ovdje kao osnivači podrška školi za osiguravanju prije svega sigurnosti, jer najveći nam je zadatak osigurati sigurnost djece i svih zaposlenih u školi. Ste li to ikad prije vidjeli? Gledajte, žalosno je što nam moraju biti zaštitari na ulazima, ali ako je to jedini način da osigura sigurnost djece i djelatnika u školi, onda će to tako biti. Nije ugodno i sigurno da nije normalna situacija kad djeca i zaposlenici dolaze u školu, a zaštitarska tvrtka i zaštitari su pred vratima. I osjeća se naravno jedna povišena tenzija, koliko god se svi trude da to bude sve normalno, ali nadam se da će se ta situacija uskoro razriješiti.